Predsjednička kandidatkinja Vesna Pusić posjetila je povodom Dana grada Osijek, gdje je u društvu Ivana Vrdoljaka, zamjenika gradonačelnika, u svečanoj loži osječkog HNK prisustvovala svečanoj sjednici gradskog vijeća. Potom se susrela s predstavnicama udruge edukacije u vezi raka dojke mame, dobitnicama zlatne plakete povodom Dana grada. Pusić je posjetila i promotivni štand kampanje postavljen na Trgu slobode, na kojem se odvijala tradicionalna lampionijada. Nakon što je raspjevanim i rasplesanim osjećanima podijelila promotivni materijal, zaputila se u lunch bar Lumière, gdje je održana nacionalna prezentacija promidžbenih spotova njezine predsjedničke kampanje. Ksks, Hrvatska zna i može. Osijek je, moram reći i sa mojim, puno sumnji, puno nedoumica, teške odluke. Osijek je pokazao da ima u jednoj generaciji energije, snage, šanse da povuče cijelu zemlju. Predsjednička kandidatkinja potom je predstavila svoj program svim gledateljima osječke televizije, a dan je završila druženjem s mladima HNS-a na njihovom tradicionalnom partiju povodom Dana grada.